Nakon nebrojno upita i peticije stanovnika Boko Kotorske ulice, grad Vukovar je sanirao cestu i prilaz kućama. Time je Boko Kotorska ulica dobila asfalt umjesto dosadašnje kamene granulacije, čime su se učestalo sanirale nerazvrstane ceste na rubnim dijelovima grada. Sa današnjim danom i kroz ovu investiciju, dakle u smislu samog asfalta i završnih radova po pitanju postavljanja asfalta, vrijednost neka od otprilike 46.000 eura, čime smo evo zapravo odgovorili na te upite naših sugrađana. Gradu je cilj da i ulice sa tek par kuća dobiju kvalitetnu asfaltiranu cestu radi sigurnijeg kretanja, ali i zbog kvalitete okoliša i uređenja grada. A osim Boko Kotorske, planova ima još. Jedna faza obnove ulice Srednje Njemačke, jednako tako Preradovićeva, ima još nekoliko ovakvih odvojaka koje moramo riješiti, manjih ulica. Mislim da smo upravo i odvojak Vijeća Europe završili, imamo još poneku ulicu i obećanje dano na sajmištu za obnoviti. Obnove vukovarskih ulica idu svojim tijekom i tempom. Najbolji pokazatelj promjene su turisti i posjetitelji koji dolaze unazad nekoliko godina te primjećuju razlike. Planovi su u punom jeku, a kako i sam gradonačelnik tvrdi, grad ispunjava želje građana.